Mnogobrojni sačuvani drvoredi, velike zelene površine te više trgova i parkova i danas Čapljini daju epitet prave male zelene oaze na Hercegovačkom kršu. Sve ovo stvorilo je pozitivno ozračje kod građana. Iako je broj ljudi na birovu u konstantnom porastu, investicija nema, privatnih poduzetnika je sve manje, ipak većina stanovnika se ne žali. Kažu, život u ovoj maloj hercegovačkoj općini je zadovoljavajući. Pa ja mislim da je grad fino uređen, da ima još neke sitnice, ali dobro je. Ima li perspektive za mlade? Pa trebalo bi biti. Ne baš nešto, ali dobro, ide u bolje. Imamo mi svog načelnika koji je jako dobar, mislim on to u principu sve vodi. Za sad smo, ja sam mislim kao građanin ove Čapljine zadovoljna sa svačim. Evo samo poljoprivreda još oca. Fabrika ide. I na vidiku je ovdje talasa se ugasi. Općina broji 28.000 stanovnika, a kako bi privukli strane investitore te otvorili prostor ka apliciranju na veći broj evropskih fondova koji bi doprinijeli razvoj lokalne zajednice, pokreće se inicijativa da se ovoj općini dodijeli status grada. Općine ne mogu ići, da budem jednostavan, u široko kao što to...